Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Za početak slijedi pregled današnjih vijesti. Nakon javne rasprave za Marinu Gruž održana je rasprava o rekonstrukciji i proširenju Lapadske obale. Kandidacijska lista Srđe grad o imenovanjima članova kulturnog vijeća. Pomorac Damir Baričević i obrtnik Ivo Lobrović o nadolazećoj festi. Javna rasprava studije utjecaja na okoliš luke posebne namjene luke nautičkog turizma Marina Gruž u organizaciji Upravnog odjela za prostorno uređenje, gradnju i zaštitu okoliša Dubrovačko-neretvanske županije održana je u Velikoj gradskoj vijećnici. Prva je to od tri javne rasprave koja se održava za projekte izgradnje i proširenja luke Gruž i Lapadske obale, a koji su od iznimnog značaja za Dubrovčane. Povodom javne rasprave o izgradnji buduće luke nautičkog turizma Marine Gruž, koja traje do 11. veljače, održano je izlaganje na kojem su svim zainteresiranima izrađivači studije i projektanti predstavili ovaj iznimno zahtjevan projekt. To je jedan cijeli kompletni kompleks u Gružu od te dvije luke i te spojne ceste koji zapravo renovira cijeli taj prostor. Predviđeno je da se buduća Marina Gruž sastoji od dva bazena, od čega je bazena veći i prihvatio bi 210 plovila, a postavila bi se i platforma za sadržaje neophodne za funkcioniranje marine, poput recepcije, ugostiteljskog objekta i sanitarnih čvorova. Drugi bazen, omeđen granicama Marine Orsan, mnogo je manji. On će služiti samo za ljetne vezove i to za veća plovila, otprilike njih 20-ak. Zahvat Marine Gruž u skladu je s prostornim planom županije i grada kao i GUP-om, ali ne i urbanističkim planom za koji se očekuju izmjene i dopune, prvenstveno zbog ulaza u marinu i opasnosti od jake bure. U momentu skretanja ili okretanja pred benzinskom stanicom i skretanja u jedan bazen i u drugi, oni s cijelom dužinom i visinom, znači površinom, izlažu se dominantnom vjetru. Također istaknuto je kako se nikakvi veliki zahvati ne bi radili u samoj luci, već bi se kompletna konstrukcija proizvela primjerice u Pločama i samo montirala. Građane koji su pokazali interes za javnu raspravu zanimala i ekonomska isplativost studije. Koja je razlika između gradnje marine na pilotima i da ste ovo isto recimo gradili na plutajućim pontonima? Nama je skuplja ova montažna konstrukcija, ali je dugovječnija. Zatražene izmjene UPA treba odobriti gradsko vijeće, no pročelnica Upravnog odjela za urbanizam grada Dubrovnika Jelena Lončarić kazala je kako trenutno te izmjene nisu u tijeku, te je stav gradonačelnika da izmjena neće ni biti. Zahvat izgradnje rekonstrukcije Lapadske obale prihvatljiv je za okoliš uz primjenu propisanih mjera zaštite, stoji u zaključku studije utjecaju na okoliš koju je predstavila Aleksandra Anić-Vučinić na održanoj javnoj raspravi. Od križanja s ulicom Nikole Tesle pa do benzinske crpke na Orsanu na zahtjev grada Dubrovnika pokrenut je projekt rekonstrukcije i proširenja Lapadske obale. Na javnoj raspravi građane je najviše zanimalo što će biti s Ljetnikovce Sor Kočević kao i ostala kulturno-povijesna baština. Oni već sad dokazano da se dvorac urušava. A kako će sada kad bude još duplo veća opterećenje? Zašto bi vibracije neke utjecale na dvorac ako sad ne utječu kada vozite pokraj njega? Dakle, a kasnije sad to izmičemo za 5 metara i sve to stabiliziramo na obali. Problem koji trenutno muči stanovnike toga dijela grada jeste miješanje fekalija s oborinskom odvodnjom. Vi kažete da se zadržava postojeća fekalna kanalizacija. Fekalna kanalizacija ide, znači, kontroliranim cjevovodom do crpne stanice gdje se onda, znači, može normalno uklanjati, a oborinske vode sakupljamo zasebno i više ne može doći do miješanja. Nakon proširenja Lapadska obala bi tako trebala dobiti dva kolnička traka i pješačku stazu, te bi tako trebala postati jedna od najljepših prometnica u gradu. Ovo je jedno djelomično rješenje ovoga puta, jer nije uzet u obzir čitav ovaj kompleks Gimana, jer tu imamo tri garaže predviđene u urbanističkom planu. A nisu predviđene ceste kako do ti garaža doći. Prometnica je predviđena u urbanističkim planu uređenja dva kolnička traka i ona je takva rađena kroz idejni projekt. Javna rasprava za rekonstrukciju i proširenje Lapadske obale otvorena je do 11. veljače. Gradsko je vijeće na jučerašnjoj sjednici imenovalo 7 članova kulturnog vijeća grada. Nezadovoljni izborom članova u to vijeće, predstavnici liste Srđije grad održali su konferenciju za novinare.
Umjesto dosadašnjih 5 kulturnih vijeća grada Dubrovnika koja su donosila bitne odluke oko kreiranja gradske kulturne politike, gradsko je vijeće oformilo jedno kulturno vijeće. Potom je na prvoj ovogodišnjoj sjednici gradskog vijeća imenovalo 7 članova tog tijela. Oni smatraju predstavnici kandidacijske liste Srđe grad nisu demokratski odabrani. Umjesto kulturnih djelatnika i umjetnika dubrovački dogovor je, kao što znate, o tome smo također imali priopćenje prije jedno mjesec dana, postavio ljude različitih profesija koji sa kulturom i umjetnošću nemaju nikakve veze. Uz nepotrebno izigravanje demokratske procedure, ističe Miošić, članovi kulturnog vijeća kojeg su predložili predlagatelji nisu izabrani po pravilima. Po našem mišljenju puno važnije je li nekoga kandidata predlaže 1, 2, 3, 5 ili 6 udruga ili predlagača. Smatramo da neki od kandidata ne odgovaraju profilu oblasti za koju su izabrani, što se vidi iz njihovih životopisa. Iako nisu htjeli istaknuti imena ljudi o kojima se radi, Viđan je naglasio kako ona nisu ni važna, jer je sve stvar forme, sadržaja, procedure i načela. Jednoga kandidata predložila je udruga koja sjedište uopće nema u Dubrovniku, nego ima u inozemstvu. Uopće cilj te udruge, dakle, koja je to predložila, nije očuvanje kulturne baštine. Jedan je predlagač osnovna škola i tako. Članovi kandidacijske liste grupe birača Srđe grad su istaknuli kako se u prijedlogu i izboru kandidata nije rukovodilo nikakvim kriterijima, kao što je stručnost i broj nominacije koje trebalo biti jednako važno, pogotovo u odabiru jednog ovakvog važnog vijeća za grad kulture. Stoga su istaknuli kako se neće pomiriti s činjenicom da se ugasi nezavisna kulturna scena i djelovanje udruga u kulturi koje kritički progovaraju o stanju duha unutar grada. Nakon konferencije za novinare kandidacijske liste grupe birača Srđije grad reagirali su iz gradske uprave. U priopćenju iz grada navodi se kako su sve odluke, pa tako i o rješenju o izboru članova upravnih vijeća ustanova u kulturi, kao i rješenju o imenovanju članova kulturnog vijeća grada Dubrovnika, donesene sukladno statutu i poslovniku o radu gradskog vijeća. Navodi se kako je tijekom postupka predlaganja članova vijeća na odboru za izbor i imenovanje svaki član, pa tako i gospodin Miošić imao mogućnost predložiti određenog člana i tražiti izjašnjavanje o svom prijedlogu. Prijedlog 7 članova kulturnog vijeća koji je utvrdio odbor za izbor i imenovanje za to predviđenoj proceduri je izglasan na sjednici gradskog vijeća. Tako ne vidimo ništa sporno, osim ako kandidacijska lista grupe birača ne smatra da su trebali biti izabrani oni koji nisu bili niti predloženi. Sva sreća da gospodin Miošić predstavlja glasnu manjinu kako u gradskom vijeću, tako i u gradu Dubrovniku, koja iskazuje nepoštivanje i nepoznavanje vrijednosti kulturne baštine grada Dubrovnika izjavom sagovornice gradskog vijeća. Gosti koji dolaze u Dubrovnik ne dolaze gledati dubrovačke muzeje ni zidine. Nije to Luvr, navodi se u priopćenju iz gradske uprave. Uoči najsvečanijeg i najuzvišenijeg dana u vjekovnom postojanju Dubrovnika, kamera Dubrovačke televizije ušla je u obitelj ovogodišnjih festanjula svjetovnih domaćina feste Svetoga Vlaha. Pomorac Damir Baričević i obrtnik Ivo Lobrović sastavili su i pronijeli proglas našeg parca po cijelom dubrovačkom kraju. Godine prolaze, a naša festa ne blijedi, nego sjaji, blista. Kako u odorama i zlatom urešenim narodnim nošnjama, tako i u dušama onih koji ljube i čuvaju svoju festu. Početci su to proglasa koji uoči 1042. feste Svetoga Vlaha donosi moto iz Biblije koji glasi: ne nameći se da ne budeš odbačen, a ne udaljuj se da ne budeš zaboravljen. Bratovština Festanjula Svetoga Vlaha i ove godine tako uz Baričevića pomorskog kapetana izabrala jednog obrtnika Iva Lobrovića iz Majkova. Moj prijatelj Stjepa Aksić i ovi njegovi prijatelji, oni su pro mene pitali normalno da li bi ja htio pristati, jer i kad je to, oni su mi ukazali na sve te Što će doći iza toga, normalno, za sve obaveze koje bi trebale doći, ja sam pristao. Njihove zadaće su sastavljanje proglasa svečanosti, skrb o organizaciji tijeku proslave, kao i obilazak svih župa, kako bi pozvali na festu zaštitnika grada Dubrovnika i Dubrovačke biskupije. Don Toma je tu, Spiritus Movens, on to sve isto i nadgleda i vodi i pazi,
a opet nam dava jednu slobodu da i mi malo osobno tu donesemo, doprinesemo na jedan drukčiji način. Likovno rješenje ovogodišnjeg proglasa kao i crkvenog programa feste koje je nakon više godina izmijenjeno potpisuje slikar Mišo Baričević, pa se proglas 1042. feste uvelike razlikuje od svih dosadašnjih. S ponosom i osjećajem velike odgovornosti, kažu festanjuli, završavajući ga višestoljetnom tradicionalnom molitvom. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Živio Sveti Vlaha. Prva skupna žirirana izložba radova Svetoga Vlaha postavljena u Dubrovniku ikada, otvorena je sinoć u predvorju kazališta Marina Držića i galerije Sebastijan. Za vrijeme trajanja feste 2014. posjetitelji imaju priliku vidjeti radove 30 umjetnika iz cijele Hrvatske koje dubrovačkog parsa prikazuju svaki sebi na svojstven način. Feste Svetoga Vlaha, proglašavam ovu izložbu otvorenu. Hvala vam lijepo. Lik Svetoga Vlaha je najčešći vizualni znak Dubrovnika kojeg srećemo na novcu Dubrovačke Republike, na zastavama, u crkvama, ali i na zidovima mnogih domova. Posjetitelji za vrijeme trajanja ovogodišnje feste imaju prilike vidjeti na izložbi Sveti Vlaho u suvremenoj umjetnosti. A upravo je Sveti Vlaho, blagdan Svetoga Vlaha, najbolji način da odamo počast našemu parcu, našemu Svetomu Vlahu. Žiri nije imao nimalo laku zadaću jer na natječaj otvoren na nacionalnoj razini pristiglo je 80 radova. I bilo mi je vrlo zanimljivo promatrati stilistiku koju su umjetnici koristili, način na koji su prikazivali Svetoga Vlaha. Svi oni imaju Svetoga Blaža u svojim crkvama, na oltarima, u bratovštinama, oni ga poznaju, ali ga na drugačiji način prikazuju. Tom prigodom Ivanović istaknuo kako nije točno da je Sveti Vlaho malo zastupljen u umjetnosti, jer u Dubrovniku svake godine umjetnici i galeristi naprave nekoliko samostalnih, skupnih, amaterskih ili izložbi fotografija, čime održavaju tradiciju štovanja ovoga sveca. Ali uvijek je likovna umjetnost zastupljena u onome što je nama možda u gradu najvažnije od svih festa i svih svečanosti, a to je festa našega parca Svetoga Vlaha. Izložbu povodom održavanja 1042. feste Svetoga Vlaha organizirali su Udruga Festa, Galerija Sebastijan i Hrvatska matica iseljenika u suradnji s gradom Dubrovnikom. Kazalište Marina Držića i ove godine bio idealna pozornica dubrovačkim učenicima koji su svoje umijeće stvarala što pokazali na još jednoj gradskoj smotri Lidrana. Literarno-dramsko, scensko te novinarsko stvaralaštvo učenika 6 osnovnih, 6 srednjih škola i ove se godine pokazalo kao dobitna kombinacija za prave mlade umjetnike iz grada. Kad vas sve ovdje gledam, ne mogu odoljeti ne pozvat vas, potaknuti da se uključite u jedan prekrasan gradski projekt koji je već godištunima uspješno se provodi u našem gradu. Zove se Mladi grad skupa, poglavito najvažnija manifestacija u okviru tog programa, a to je Forum mladih. Svi programi koji se organiziraju za mlade, ističe Katičić, su tu upravo radi njih. Da vam pokažemo kako između ostalog grad cijeni to što vi radite, mi svake godine organiziramo jedan mali vijač izlet za one najbolje koji osvoju najbolje, odnosno prva mjesta na državnim natjecanjima. Tako na ovogodišnjoj smotri sudjelovalo otprilike oko 150 učenika koji je pratilo i 50 mentora. Zanimljivo je, ovo je jedno od, zapravo ja mislim jedino natjecanje, odnosno ne možemo nazvati natjecanje u kojem nema onako, nema bodova, nema, jel, to je baš nekakva smotra u kojem se pokazuje što su učenici do sad radili. Ono što ipak najvažnije ističe Marković je združenje snaga kreativnosti te mogućnost izražavanja mladih ljudi. Iako ovo nije bila smotra natjecateljskog duha, smatra Marković, oni koji su se ipak malo više istaknuli od drugih, sada se već lagano mogu početi spremati za županijsko natjecanje gdje će imati priliku dodatno pokazati svoje umjeteonstvo. Sutra će prevladavati oblačno i kišovito vrijeme. Moguća je grmljavina. Puhač umjereno do jako jugo. Temperatura zraka kretaće se od 7 do 11 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, bile su to još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Još jednom vas posjećamo da o svim novostima možete pročitati na našem portalu dutv.hr. Lijep pozdrav!